majstor, stručnjak od alata. Bog je majstor svog zanata. Bager i smetlarko, miješalica Valjko, Dugi i Vendi, s njima je Kopavko. Kobri društvo, prijatelji svi, poslovi teški za čas su gotovi. Bog je majstor, stručnjak od alata. Bog je majstor svog zanata. Traktor i krumpirko, Kirica i ptica, igraju se svi nasmiješenih lica. Bog je majstor, stručnjak od alata. Bog je majstor. U redu, društvo. Danas ćemo kod Subotićeve vjetrenjače graditi otvoreni kafe. Otvoreni kafe? Valjaj i uživaj! Ok, gospodine, stigli smo do dvorišta duplo brže kao što ste rekli. Hvala, motorko, užasno sam zaposlen. Što se dogodilo, gospodine Subotić? Da, smetlarko, ali moram pripremiti puno hrane. A mi moramo napraviti posebnu nadstrešnicu za kafe, ali to će biti brzo. Jeste li sigurni da ćemo sve završiti prije večerašnjeg otvorenja? Da, stolovi i stolice će biti dopremljeni popodne. Tako je, a Valjko dolazi kako bi izravnao teren ispred kafea. Dobro, ali još moram napraviti nekoliko kolača i ukusnih rolada. Dobro, Valjko, ako možeš lijepo izravnati teren, mi ćemo donijeti dijelove nadstrešnice čim ti završiš posao. Pazi, jer je jako neravno i grbavo. Nema problema, nitko ne ravna brže od mene. Dobro, idemo, bagere. Dragi, vrijeme je za pripremu hrane. Hrana. Ok, zemljo, pripremi se za ravnanje. Bog svima, počnimo s poslom. Valjaj, valjaj, uživaj, valjanje je zabavno. Ravnanje je gotovo. Preskočio sam malo. Tako, prvi dio je gotov. Ne, kako je ta grba dospjela tu? Što? Prije nisu bile tu. Nešto se čudno događa. To je krtica. Hej, krtice! Valjko, netko je došao? Ne. Nije baš jako ravno. Hoćeš li stići završiti na vrijeme? Da, ja sam Valjko, najbolji valjak ovdje. Dobro. Dragi, gdje su špagete? Sad je dosta. Tu je valjda cijela obitelj krtica, baš na mjestu gdje je kafe. Što da napravim? Samo polako, Dugi. Još malo. Sad ih možemo odvesti do kafea. Da, Valjko je brz. Pa, traktore, Dugi, idemo. Krtice, morat ćete pronaći novi dom. Traktor zove Valjka, na putu smo prema tebi, prijem i kraj. Ne, još i ne mogu staviti, nisam još gotov. Valjko, jesi li gotov? Ne, zemlja je puno grbavija no što sam mislio. Ok, onda ćemo ostaviti prvi dio nadstrešnice. Stavit ću je ovdje. Dobro, Dugi, vidimo se, Valjko. Vidimo se. Krtice, moramo malo porazgovarati. Ti radiš krtičnjake na mjestu gdje će biti kafe. Ti ne razumiješ. Moraš se maknuti, naći novi dom. Što da napravim? Gotovo. Stolovi i stolci. Hvala, traktore. Hoćemo li ih sad odvesti, Bobe? Da, Dugi. I ostatak nadstrešnice. Izravnat ću ovaj komad, onda ću maknuti krtice s onog komada. Ne. Još krtičnjaka. Traktor zove Valjka, stižemo s ostatkom nadstrešnice. Ostatak nadstrešnice stiže? Tako je, i stolovi i stolci.
O, ne, stolovi i stolci. Ne možemo ih staviti ovdje. Spreman za nadstrešnicu? Skoro, zemlja je skoro ravna. Ali moramo uskoro početi ako želimo završiti s poslom na vrijeme. Da, nema problema, Bog. Dugi, za sad ćemo istovariti ovdje. Valjko, kako ide? Skoro gotovo, gospodine. Krtice, ne! Još uvijek je neravna i sva... O, ne! Moj prekrasni umak od rajčice prolio se po meni. Žao mi je, gospodine. Mislim da sam vidio nešto. Okej, sve iz početka. Tu ih je sad još više. Okej. Sve krtice slijedite Valjka. Zar ne vidite što vam želim pokazati? O, da, zaboravio sam. Živite pod zemljom, pa nemate baš dobar vid, zar ne? Tako, ovo je zadnji komad. Odvezimo ga do vjetrenjače. Bolje da krenemo. Imamo puno posla. Bager zove Valjka. Da. Sve je spremno. Na putu smo prema tebi. Prijemi kraj. Krtice, kako da vam objasnim? Da barem možete dobro vidjeti. Hej, možda se ja mogu pretvarati da sam krtica. Evo, zatvorit ću oči. Razmišljaj kao krtica. Ja sam Valjko Krtica. Pa nema Valjka da nas zaustavi. Razmišljaj kao krtica. Što to on radi? Ima zatvorene oči. O ne! Valjko! Što? O ne, što sam napravio? Zašto imaš zatvorene oči? Bobe, samo sam pokušao razmišljati kao krtica. Krtica? Što je to? Zašto mi jednostavno nisi rekao za te krtice, Valjko? Uvijek postoji neki način za to riješiti. Zbilja mi je žao. U redu je, Valjko. Samo si htio pomoći malim krticama. Da, Valjko, to je bila nezgoda. Ali što ćemo s kafeom? Nemamo ništa na što možemo sjesti. Jednostavno ne znam što da napravim. Tako je, gospodine. Krtice imaju odgovor. Na što misliš, Valjko? Gledajte, gospodine, nema stolaca na koje bi ljudi mogli sjesti, zar ne? Valjko, to je odlična ideja, ali nemamo puno vremena, a vi se možete vratiti u kuhinju. Dobro, Bobe. Možemo li popraviti? Naravno da možemo. Da, mislim. Pogledajte moj prekrasan kafe vjetrenjača. Sofija, uključi sklopku. Mamma mia. Gospodine, to izgleda prekrasno. Jako kontinentalno. Wow, nikada do sada nisam vidio takav namještaj. To je bila Valjkova ideja. Subotićev vjetrenjača kafe na Krtičnjacima. Ne, nije to bila moja ideja, gospodine. Samo sam razmišljao kao krtica. A evo stižu i ostali. To je najčudniji kafe u kojem sam ikad bio. Da, nikad prije nisam jeo s krticama. Ali ovo nisu bilo kakve krtice. Ne, to su Valjkove krtice.